Evo, dobro večer, dobrodošli na webinar u organizaciji Agencije za mobilnost i programe Europske unije pod nazivom Uključivanje, jednake mogućnosti i raznolikost uz e-twinning. Tako e-twinningova zajednica posebno promovira uključivo obrazovanje koje ne smije biti luksuz već jednaka prilika za sve, tako smo Danijela Usmijani i ja, Ana Marketing Sedlar, odlučila ugostiti profesore koji su proveli izvrstan e-twinningov projekt pod nazivom Pristupačnost digitalne tehnologije osobama s posebnim potrebama. Naši gosti dolaze nam iz dvije srednje škole. Iz Tehničke škole Karlovac dolazi profesorica savjetnica, diplomirani inženjer elektrotehnike Sanda Šutalo. Profesorica Šutalo već više od 30 godina predaje računalstvo te ističe kako unatoč godinama i dalje voli učiti. Koautorica je nekoliko udžbenika za predmet računalstvo. Od prošle godine upustila se u avanturu e-twinninga koji je donio novu dimenziju rada u nastavi. Iz gimnazije Vukovar dolaze profesori Sanja Pavlović-Janović i Davor Šijanović. Profesorica Pavlović-Janović već 20 godina predaje informatiku jezičnim, općim i prirodoslovnim usmjerenjima. Sudjeluje u brojnim projektima vezanim za edukacije odraslih, piše stručne članke i radove te voli nove izazove. 3 godine za redom dobitnica je nagrade za doprinos razvoju kvalitete odgojno-obrazovnog sustava Republike Hrvatske. A da nisu samo profesorice aktivne, izvrsne i twinerice, svojim primjerom dokazuje profesor Davor Šijanović, inače profesor tjelesne i zdravstvene kulture u gimnaziji Vukovar. Profesor Šijanović iza sebe nema samo profesorsku, već ima i ravnateljsku karijeru. Ističe kako voli pratiti inovacije kako bi potaknuo razvoj kreativnosti kod djece. Dobitnik je 2 nagrade za doprinos razvoju kvalitete odgojno-obrazovnog sustava Republike Hrvatske. A tko su gosti učenici? Da, evo, Ana je imala čast predstaviti naše profesore, a ja imam šećer, odnosno naše posebne goste, a to su naši dragi učenici koji nas motiviraju na rad na projektima i koji su uvijek zapravo ona najvažnija karika u svim našim projektima koje provodimo. Tako da iz Tehničke škole Karlovac nama su danas Luka Leš i Antonija Bišćan, budući elektrotehničari. Luka je učenik 3. razreda i u slobodno vrijeme najviše voli provoditi vrijeme sa svojom braćom, voziti bicikl i istraživati najnovije inovacije u tehnici i vjerujem i računalima. Antonija dolazi iz Duge Rese, on je učenik 2. razreda i uključen je u rad udruge za mlade Agora, znači strastveni je volonter i on također sudjeluje i organizaciji volonterskih akcija, voli izazove i raduje se stjecanju novih iskustava i kroz različite projekte u školu. Iz gimnazije Vukovar dolaze nam 2 djevojke, Lara Šijanović i Ema Stankovski-Hrgović, učenice prirodoslovno-matematičke gimnazije Vukovar. Osim što su izvrsne i u školi i u izvannastavnim aktivnostima, također su i vrlo aktivne u nekakvim dodatnim hobijima ili strastima, kao što je recimo suvremeni ples kojim se bavi naša Lara, a Ema trenira odbojku. S obzirom na, hvala vam, dragi naši učenici, što ste došli danas s nama i što ćete nam pokazati i malo jednu drugu stranu rada na projektima, a s obzirom na rezultate ankete vidimo da su s nama ljudi koji, evo, samo 2 je sudjelovalo i radilo projekte na temu uključivanja jednakih mogućnosti i raznolikosti, dok drugima će svakako biti dobrodošao ovaj webinar i vjerujem da ćete dobiti neke nove ideje kako raditi na jedan drugačiji način i kako obraditi ove teme kroz aktivnosti s učenicima. Vjerujem da ste se svi već potpisali na potpisnu listu, negdje je u četu i poveznica, a molim našu prvu gošću, našu dragu Sanju, da nam predstavi o kakvom je to projektu riječ i što je zapravo nekakva glavna bit cijelog projekta. Evo, hvala Danijela i Ana na prekrasnom predstavljanju i ujedno u ime svih nas ovdje zahvaljujem na prilici da evo kažemo nešto više o aktivnostima koje smo proveli u sklopu našeg projekta. Pa evo, ja ću zapravo
krenuti sa početkom, ali pravim početkom, budući da Sandra i ja nismo imali do ovoga projekta doista nikakvih iskustava u aktivnostima vezanih za izradu projekata u sklopu e-twinninga. I zapravo kako se nas dvije često čujemo u nekakvim neformalnim razgovorima i kada međusobno komuniciramo o situacijama koje se događaju u školi, kako provesti određene aktivnosti, tako smo naišli na nekoliko zajedničkih točaka, a to je zapravo da su nam djeca umorna od online nastave. Jednostavno su došli do nekakve točke zasićenja kada treba izmisliti aktivnosti koje će im probuditi znatiželju i potaknuti ih na dodatni angažman, odnosno izazvati kod njih dodatnu zainteresiranost. Isto tako shvatili smo da niti Sandra niti ja nemamo iskustva u radu sa e-twinningom i onda nam se nekako nametnula zapravo i želja i potreba da pokušamo nešto novo i da svojim učenicima donesemo jedno novo sučelje i jedno nova iskustva. Evo tako da smo se upustile u ovu avanturu i zapravo smo jako sretne i zadovoljne što smo to uspjele odraditi i napraviti jedan prekrasan projekt zahvaljujući našim učenicima koji su doista pristupili ovome vrlo odgovorno, samosvjesno i vidjet ćete i sami kako budemo predstavljali aktivnosti i njihove rezultate da doista e-twinning pruža neiscrpne mogućnosti za suradnju i zapravo je jako lijepo kada učenici na istim zadacima mogu raditi u mješovitim grupama, dakle u grupama učenika iz različitih škola. Osim što smo razmišljali o temi, jednostavno smo došli do zaključka da bismo htjeli raditi na sadržajima koji nisu toliko učestali i o kojima se doista toliko puno ne priča. I iz toga razloga smo se odlučili upravo za projekt u kojem ćemo analizirati pomoćne tehnologije, pokušati izraditi i napraviti konkretne aktivnosti i sadržaje koji mogu pomoći osobama sa poteškoćama. Ovaj drugi slajd, nadam se da neće odmah učenici reagirati, jer obično ih učimo kako slajdovi ne smiju biti tako natrpani, ali zapravo njegova ideja je sasvim druga. Htjeli smo Sanda i ja ukazati na to da kada osmišljavamo projekt i kada zaista o njemu detaljno promišljamo, onda možemo vidjeti koliko doista ima puno poveznica sa ishodima, bilo predmeta u kojem se projekt provodi, bilo među predmetnim temama. Mi smo ovdje izvadili samo što se tiče informatike, budući da obje predajemo informatiku i računarstvo i zadržali smo se na međupredmetnoj temi IKT-a. Međutim, sami projekti i sam rad kroz e-twinning doista omogućuje ostvarivanje brojnih ishoda. Konkretno o samom e-twinning projektu, osmišljen je kroz 16 provođenja u sklopu 16 tjedana, kroz 12 različitih aktivnosti. Sanda i ja smo evo, na neki način autorice projekta, budući smo svemu tome promišljali, iako moram reći da inicijativa je krenula od Sande i zapravo bila je neumoljiva i ja nisam mogla nikako izbjeći ovo i jako mi je drago što je toliko bila uporna i što smo se upustile u ovu zajedničku avanturu. Kako je projekt, kako zapravo obje nismo imale iskustva u svemu tome, mi smo odlučile zadržati projekt u granicama naše dvije škole, jer smo na neki način, koliko smo mi htjeli naučiti naše učenike, ali to je bila prilika i da nas dvije puno toga naučimo.
Međutim, kako je projekt rastao, imali smo evo i dobru volju kolega da nam se uključe, a i bila nam je potrebna pomoć u određenim područjima. Tako da smo evo sa zadovoljstvom surađivali sa kolegicom Sandrom Lovasić, Majom Sokać i Davorom Šijanovićem. Ciljevi projekta prvenstveno su bili dakle, da se upoznaju specifičnosti života osoba sa posebnim potrebama, poglavito mislimo na djecu sa teškoćama u razvoju, i da zapravo te specifičnosti upoznaju naši učenici radeći na zajedničkim zadacima i radeći unutar svojih škola. Također, mislili smo da će možda krajnji proizvod biti samo e-knjiga gdje ćemo istaknuti sve što smo radili, popratiti sve svoje aktivnosti. Međutim, naši učenici su bili odlični i zapravo su imali puno veće kapacitete i mogućnosti, tako da smo napravili dosta sadržaja i gotovih proizvoda za koje zaista možemo reći da spadaju u asistivne tehnologije i koji će evo ostati i za daljnju uporabu. U sklopu samog projekta upoznali smo brojne alate i na taj način razvijali IKT vještine. O komunikacijskim vještinama i timskom radu toliko bih dugo mogla pričati, da mislim da je upravo e-twinning najveća prednost u tom suradničkom okruženju gdje zaista možete kombinirati grupe iz različitih škola, dati im mogućnost da rade na zadatku gdje će između sebe podijeliti ulogu, gdje će moći o svemu tome komunicirati i onda kroz jedan takav zajednički rad doći do gotovog proizvoda. Mislim da je to neprocjenjivo iskustvo za njih i mislim da takvi rezultati rada zaista teško se mogu nadmašiti nekakvim drugim projektima. Ali vjerujem da će se o tome više osvrnuti i naši učenici. Kako smo Sanda i ja bile početnice u svemu tome, a kako Sanda zaista voli to sve odraditi onako baš kako treba po svim pravilima, tako smo mi doista, poštujući pravila e-twinninga, poštujući kodeks ponašanja e-twinninga, krenuli onako od početka. Naša prva aktivnost je zapravo bila upoznavanje i htjeli smo to osmisliti na način da doista mi u Vukovaru pokažemo naš grad sa svim svojim znamenitostima i ljepotama. Isto tako da nam učenici iz Karlovca pokažu sve ono što oni žele izdvojiti, što bi nam zapravo pokazali kao da smo fizički došli u posjet. Moram reći da su učenici bili izvrsni domaćini i izvrsni gosti. Tako smo mi fotografirali nekakve znamenitosti. Sve ono što su učenici smatrali vrijednim iz spomena i predstavljanja. Od fotografija su izrađivali slagalice, pa smo evo tu imali još jednu dodatnu aktivnost. I onda smo te lokacije postavljali na kartu koja je ugrađena u kartu. Tako da smo zapravo i uz različite alate doista mogli naučiti o gradovima, sudionicima ovoga projekta. Nakon toga slijedilo je izbor loga. Tu smo također razmišljali ne samo o alatu u kojem će učenici raditi, nego kako zapravo osmisliti aktivnost u kojoj ćemo uključiti sve učenike, gdje će nam svi učenici biti ravnopravni i gdje ćemo na jedan argumentirani način zapravo izabrati logo koji bi bio najpodesniji i koji bi zapravo najbolje prikazao ono što želimo projektom ostvariti.
Odlučili smo se za Canva, alat u kojem smo izrađivali logo i odabrali smo alat koji nam se doista pokazao iznimno dobar za ovakav način rada i za mogućnost realizacije samo ideje koju smo mi imali. Radi se o Tresideru. Naši učenici nakon što su izradili logo trebali su uploadati, postaviti sliku loga na Tresider, dakle u dio koji smo osmislili za postavljanje samoga loga, s tim da smo htjeli i zamolili ih da na neki način opišu što taj logo predstavlja. Nakon što su svi učenici postavili svoje logo i opise loga, smo pristupili demokratskom glasanju. Kako to i doliči u demokratskim društvima, s tim da su naši učenici mogli odabrati i staviti takozvane lajkove na sve loge koje su im se najviše dopali. Naravno, nisu mogli glasati samo za svoj logo, nego su ipak trebali odabrati loge drugih učenika. I evo, dobili smo pobjednika. Logo koji smo izabrali, evo ovdje se vidi by Dario Sanucci, ja bih rado pročitala opis da zapravo nekako doista se osjeti što je bilo učenicima u glavama, što ih je to vodilo i koliko su se zapravo doista živjeli sa ovom temom i sa onim što su nam željeli poručiti. Evo pa ću pročitati. Logo je jednostavan, raznobojan i privlačan. Ruke označavaju sigurnost i pruženu pomoć, a boje ruku bude optimizam, sreću, kreativnost i različite emocije. Likovi predstavljaju nas, sudionike projekta, koji se upoznajemo sa životom osoba s posebnim potrebama. Cijeli logo je u obliku kruga, što simbolizira zajedništvo i neprocjenjivo prijateljstvo. Mislim da doista nakon ovakvog prekrasnog opisa nema više nastavnik što dodati, nego zaista biti ponosan na učenike koji na takav način razmišljaju. Nakon toga smo opet, držeći se pravila i svega onoga kako je standard to zamislila od početka do kraja. Prije centralnih aktivnosti zapravo smo se upoznali sa kodeksom ponašanja na e-cleaningu, ali smo htjeli i upoznati naše učenike, prisjetiti ih i zapravo utvrditi još neka pravila ponašanja. Pa smo se onda osvrnuli na pitanja intelektualnog vlasništva, zaštita privatnosti, e-sigurnosti, digitalnog građanstva i mrežnog bontona. Ovdje su učenici mogli birati alat koji po nekakvoj svojoj osobnoj volji. Mi smo sugerirali nekoliko različitih alata, a ono što je zanimljivo da zaista smo dobili i veliku riznicu alata za koje su se učenici odlučili i dobili smo i različite prezentacije, interaktivne, digitalne sadržaje, plakate. I nakon što su učenici odradili, imali su mogućnost pogledati, pročitati, proučiti i zapravo smo s ovom aktivnosti nekako bili spremni za središnju aktivnost i sve ono što će dalje uslijediti. Krenuli smo sa istraživanjem specifičnosti života osoba s teškoćama u razvoju, pri čemu smo se bazirali na vrste teškoća prema orijentacijskoj listi i na Padletu smo zapravo nabrojali svih 6 vrsta poteškoća i naši učenici su krenuli u istraživanje, odnosno počeli su razmišljati i prikupljati sadržaje koje ćemo zapravo kasnije koristiti i na osnovu njih stvarati gotove proizvode.
U ovoj aktivnosti učenici još nisu radili u mješovitim grupama i zapravo ovo je sada bio nekako prijelomni trenutak da vidimo koliko smo usvojili i suradnju unutar e-tweeninga, koliko smo do sada naučili i nekako aktivnost koja se nametnula sama od sebe. Nakon ovoga bila je zapravo jedna vrsta samovrednovanja i vršnjačkog vrednovanja nakon ovih prvih aktivnosti. To smo uradili pomoću Google obrazaca i zapravo smo htjeli vidjeti što učenici misle o vlastitom angažmanu i općenito da osjetimo i mi njihov bilo, odnosno kako zapravo i što se to njima vrti u njihovim glavama, da li smo na dobrom putu, da li je dinamika koju provodimo zapravo dovoljno dobra da se mogu aktivirati, jer sljedeće aktivnosti, napominjem, dakle kreću sa konkretnim zadacima. Ono što smo primijetili nakon što smo analizirali rezultate, da su učenici bili samokritični, međutim bili su i zadovoljni angažmanom, iako imali smo učenika koji su smatrali da su mogli posvetiti više vremena i više truda u nekim određenim aktivnostima. Međutim, kada su trebali vrednovati i svoje timove i grupe unutar koji su radili, također su većinom bili zadovoljni, iako su znali detektirati da je bilo i onih učenika, dakle, koji nisu baš na neki način se posvetili aktivnostima. Ovo je zapravo bilo dobro. Vidjet ćete u jednom primjeru da kada su učenici ocijenili Sandu i mene, su naveli da im nije baš bilo pravo, što na neki način nismo mogli učenike, ne mogu reći kazniti, ali što zapravo smo mogli samo nagraditi one koji su bili dobri, ali oni koji nisu bili dobri nismo mogli napraviti ništa. I zapravo se ovdje pokazalo da svi žele raditi u grupama u kojima su svi jednako aktivni. I to je ono što je možda potaknulo ih da se i oni koji su bili manje aktivni znatno više aktiviraju upravo u nadolazećim aktivnostima. Hvala vam, Sanja, na ovom detaljnom uvodu u e-tweeningov projekt. Stvarno ste nam korak po korak pokazali kako ste vi izrealizirali sam projekt od ideje od ovih svih aktivnosti. Rekli ste 12 aktivnosti koje ste proveli kroz 16 tjedana. Vidjeli smo kako ste evo, proveli aktivnosti i sad ste sami rekli učenici su najveći kritičari. Ja bih sada voljela pitati učenika, na primjer, evo Luka. Luka, je li bilo kakvog istraživačkog rada? Što bi ti posebno istaknuo? Što se provodilo kao... Pa, meni je ovaj cijeli projekt bio jedno odlično iskustvo, baš zato jer nije bilo dosadno, možda poput normalnog učenja iz knjige. No, ako bi baš ovo morao izdvojiti, najviše mi se dojmila aktivnost u kojoj smo se bavili istraživanjem teškoća, u kojoj sam osobno saznao mnogo informacija koje do tada nisam znao. Kako bi te teškoće što kvalitetnije obradile, podijelili smo ih u 6 skupina koje evo vidite na ovom slajdu. Tako je svaka od 6 grupa obrađivala jednu od njih. U početku smo sakupljali podatke, te na temelju njih napravili prezentacije. To je bio prvi zadatak u grupama. I suradnja i raspodjela poslova unutar članova grupe bila izuzetno bitna. Mislim da i uspješnost ovog projekta i sama svjedoči kako suradnje nije nedostajalo. Na kraju aktivnosti smo svoje radove jedni drugima predstavili preko video poziva na Zoomu. To nam je bila također prilika da vježbamo svoje komunikacijske sposobnosti. Kako bi sve te informacije izrečene u prezentacijama utvrdili. U sljedećoj smo aktivnosti, svaka od grupa zapravo napravila kviz vezano za njihovu vrstu teškoća,
koju su drugi učenici zatim rješavali. Luka, koja ste vi bila skupina, u čemu ste vi radili online? Mi smo imali... možete li vratiti slajd samo da pronađem? Malo, znači bio je ovaj najduži naziv, znači ovaj oštećenje jezično-govorno-glasovne komunikacije i specifične teškoće učenja. Dobro je, Luka. Quiz smo radili u Tesmozu. Ste alat radili u quiz, jer se sjećaš možda? Bilo je puno aktivnosti u Tesmozu. Znači imali ste priliku zapravo upoznati niz različitih alata no, yes. kviza i stvarno vjerujem da ste kroz to jako puno i naučili. Jel? Sanja, hvala ti Luka. Sanja, možeš li nam dalje malo predstaviti kako su tekle aktivnosti? Jeste li sve radili online ili ste možda nešto radili fizički u školi? Ne znam koliko su vam uvjeti. Da, većina aktivnosti, doista većina je rađena online. Međutim, ipak neke stvari koje smo uspjeli odraditi uživo, to su zapravo one koje smo onda kasnije i mogli predstaviti kao gotov proizvod. Međutim, kada smo se bavili asistivnom tehnologijom i digitalnim sadržajima, zapravo naši učenici su imali sve moguće na raspolaganju. Dakle, bilo da rade digitalne sadržaje, bilo da se odluče raditi gotov konkretan proizvod. Tako smo izradili slikovnicu za osobe sa intelektualnim poteškoćama. Ona je u digitalnom obliku i kao takva se može preuzeti. Izrađivali smo radne listiće, zadatke, općenito scenarije, životne scenarije, koristeći Arasak simbole. Ono što je recimo zanimljiva, jedna od zanimljivih aktivnosti naša naučenica bavi se različitim, ovako možete vidjeti na fotografijama, proizvodi različite proizvode. I onda smo od papira i odlučili smo zapravo napraviti jednu igru gdje će ona kroz tutorial, korak po korak, zapravo doći do proizvoda, pri čemu će se moći vježbati fine motoričke sposobnosti. Predstavili smo znakovni jezik, također u sklopu digitalnih sadržaja, ali smo i izradili... zapravo zabavne tri autića, daljinski upravljena vozila o kojima će nešto više biti riječi. Od aktivnosti koje smo provodili uživo, evo nekoliko fotografija da biste vidjeli kako je to zaista izgledalo. Učenici tehničke škole su na satu razrednika slagali puzle koje sam predstavila na početku i na taj način su zapravo upoznavali znamenitosti gradova. Ovdje možete vidjeti učenike gimnazije Vukovar kako rade na stvaranju onoga cvijeta iz prethodnog slajda i na stvaranju digitalnih sadržaja i učenice koje evo ovdje leme. I zapravo proizvode i stvaraju daljinski upravljanje vozila o kojima će kasnije nešto malo više i reći. Na samom početku zamislili smo zapravo da sve aktivnosti isto tako predstavimo kroz knjigu. Međutim, s obzirom da je aktivnosti bilo puno, a ideja realizacije knjige je bila da se dogodi na kraju samog projekta, kako bismo to sve bilježili i kako bi bili upoznati i javnost i mi u ostalo sa svim onim što radimo, zapravo smo paralelno sa provođenjem projekta i vodili blog. Blog smo radili u Webliju
Nazvali smo ga projekt asistivne tehnologije i zaista detaljno prati sve aktivnosti projekta realizacije. I nekako mi se čini da je bio prilično popularan jer smo na njemu brzo mogli doći do svega onoga što nam je u projektu trebalo. Za knjigu smo se odlučili da ju izradimo u aplikaciji Libar jer smo nekako htjeli staviti malo i naglasak na važnost korištenja AI-edu identiteta. I iz razloga što većina alata koji smo koristili u samom projektu su zapravo bili Web 2.0 alati, pa da nekako ne ispadne da je ciljano, da smo ciljali samo na Web 2.0 alate, evo ovaj završna knjiga je izrađena u Carnetovom Libru. I evo, kako su naši učenici opisali kroz riječ dvije dojmove, odnosno što je zapravo ono što bi prvo pomislili evo sada na kraju projekta. Moramo priznati da smo i Sandra i ja ostale zatečene što nam je s obzirom na učestalost upisivanja riječi zalaganje zapravo evo, temeljna, ključna riječ, što zapravo jeste dobro. Mislim da su kroz ovaj projekt učenici shvatili da ako se želi doći do konkretnih rezultata, ako želimo biti uspješni i napraviti dobre stvari, one neće doći same od sebe. Dakle, svi moramo raditi, svi moramo biti vrijedni, truditi se i onda rezultati doista dolaze. Timski rad je također jedna od riječi koja je istaknuta i mislim da su kroz ove timove, kroz suradnje, zapravo mogli doista shvatiti što to zapravo znači dijeliti odgovornost, pokrivati i nerad ukoliko ga ima u grupi, podijeliti zadatke na ravnopravan način, ali su puno toga i naučili o samim sadržajima za osobe sa teškoćama u razvoju, razvili su empatiju, inkluziju, pomaganje drugima, kreativnost. Dakle, doista su riječi ono što možemo iskoristiti za opis našeg projekta. Kako smo spominjali da smo mi odradili vrednovanja i na neki način im omogućili samo vrednovanje i vršnjačko vrednovanje, htjeli smo i mi dobiti povratnu informaciju. Ja sam ovdje izdvojila samo jedan slajd da vidite ocjenu koju smo dobili Sanda i ja. Ja mislim da smo Sanda i ja bile jako sretne kada smo vidjeli. Evo, 71,4% učenika nas je ocijenilo sa odličnim, a 28% učenika sa vrlo dobrim. Dakle, možemo reći da smo zaslužile peticu. Učenici će naravno sad moći još prokomentirati. I koliko su oni bili zadovoljni, mi smo bile još zapravo zadovoljnije svim što smo postigli. Evo još ću samo reći da smo kroz projekt, zapravo tijekom trajanja projekta, pokušali obilježiti važne datume i zapravo ukazati na nekakva događanja. Pa smo evo obilježili Social Media Day, Autistic Friday, Međunarodni dan svjesnosti o pristupačnosti, rođendan e-twinninga, Svjetski dan svjesnosti o autizmu i Dan broja pi. Dan broja pi nije zalutao ovdje, s obzirom da smo iskoristili ga zapravo da bismo povezali sa Albertom Einsteinom, a u pozadini je bila priča da disleksija nije nešto čega se treba sramiti, da to nije nešto što treba, ne znam, utajiti i da su brojni i uspješni ljudi borili se sa disleksijom,
između ostalog i Albert Einstein, i Da Vinci, i Pablo Picasso, tako da, evo i naša Josipa Lisac, tako da smo evo pokazali da sve je to zapravo sastavni dio nas i svi smo mi jednaki u svojim različitostima. Hvala vam Sanja na vrlo iscrpnim informacijama. Evo divno ste rekli kako svi moramo raditi i biti vrijedni pa će onda doći rezultati. Dakle, važno je stvarno učenicima osvijestiti rad, vrijednost rada. A sada bih htjela pitati Sandu, kako je tekla da na početku pozdravim sve prisutne i želim reći da smo s projektom, promocijom samog projekta započeli na društvenim mrežama. To nam je bilo najjednostavnije. Koristili smo Twitter i Facebook i to naše osobne i školske profile. Napisali smo i objavili nekoliko članaka. Te članke smo objavili na portalu Skole.hr i trudili smo se popratiti uvijek pojedine aktivnosti samog našeg projekta. Sudjelovali smo i na danima medijske pismenosti gdje smo isto tako predstavili projekt. Kako se projekt razvijao, o njemu su pisali različiti portali, počevši od e-twinning portala, školskog portala, portala Skole.hr, Karlovačkog K-portala, portala grada Vukovara, Glasa Slavonije i mnogih drugih. Svakako, kao što je i Sanja rekla, i ja bih naglasila da nam je vrlo važan za promociju bio i naš blog. Blog smo vodili redovito, opsežno i sve ono što smo smatrali da je iole važno za pokazati što smo učinili, što još planiramo činiti, bilježili smo na blogu. Evo na slajdu je i poveznica do bloga, pa pozivam zainteresirane da malo pregledaju naš blog i možda dobe inspiraciju da se i sami priključe i pokušaju napraviti ovako nešto slično kao što smo napravili mi. Hvala Sanda, evo podijelili smo mi poveznicu također u četu, tako da mogu naši sudionici bez problema pristupiti vašim vrijednim bilješkama. Stvarno ja sam malo isto tako pogledala, stvarno ste redovito vodili, imate stvarno niz različitih informacija koje mogu biti korisne svima nama, jel? A ne samo onima koji će raditi na projektima. Radili ste stvarno jednu jako osjetljivu temu i stvarno vam hvala na tome i nije ni čudo što su to prepoznali različiti mediji i što su vas popratili i stvarno dali svima na znanje što se to radi, što se to krije i vrti u našem Vukovaru i u Karlovcu. Antonio, lijepo te molim, evo Luka nam je rekao nešto više o tome što se radilo u projektu. Vi ste radili i niz različitih seminara, odnosno sastajali ste se na Zoomu i zajednički radili sa svojim kolegama iz drugih škola. Međutim, imali ste jedan specijalni webinar gdje ste imali i gosta predavača, profesora Miroslava Brantića, pa možeš li mi nešto reći više o tome i na koji način... Dobar dan, naravno. Dakle, u svibnju ove godine održano je jedno edukativno predavanje na temu osobna priča o asistivnoj tehnologiji, koju je, kao što ste rekli, držao profesor Miroslav Brankić. Održalo se u online okruženju, a bilo je prvenstveno namijenjeno učenicima koji su sudjelovali u projektu i profesorima, naravno, ali mogao se priključiti bilo tko preko poveznice. Pa je tako bilo 40-ak slušatelja. Sa svojom tvrtkom e-glas, profesor Brankić zaslužan je za razvoj nekoliko tehnoloških pomagala koje uvelike olakšavaju život osoba s invaliditetom, a neka od pomagala predstavio nam je i u svome predavanju. Pa sam tako izdvojio možda tri najbitnija i koja su možda i tri najpoznatija. Pa tako prvi je komunikator Cervantes, koji je zapravo program koji se treba instalirati na računalo. On je namijenjen osobama koje ne mogu komunicirati glasom ili nemaju dovoljnu sposobnost komuniciranjem rukama. Pa zato na računalo treba biti spojen i poseban uređaj koji prati pokrete oka. Pokretima oka korisnik može
može pomicati kursor na mišu, kursor umjesto miša na računalu, te time unositi jednostavnije riječi i rečenice pogledima na slova na zaslonu. Nakon toga program bi izgovorio riječi i rečenice na glas. Zatim, tu je sustav Servus, s kojim zapravo korisnik razgovara i upravlja svojim domom izravnim naredbama glasovnim. Zato ne moram niti spominjati koliko bi to olakšalo život brojnim osobama sa invaliditetima. Dakle, može neke od njegovih prednosti su što može upravljati telefonom, vratima, svjetlom, televizorom, klima uređajima i ostalim kućanskim aparatima. Za kraj spomenut ću još i Kokolingo. To je digitalna vježbenica koja je kreirana za pomoć djeci s artikulacijskim poremećajima. Zapravo je osmišljena kao jedna igra koja u društvu papigice Koko i gusara vježba, to jest provodi vježbe sa djecom kako bi riješili svoje artikulacijske poteškoće ili ih sveli na minimum. To je cilj, dakle, vježbe je, cilj igre je skupiti što više novčića kako bi djeca mogla svoju papigicu personalizirati i obući kako oni žele. Svi su slajdovi u prezentaciji bili popraćeni videozapisima koji su prikazivali reakcije osoba kojima su pomagala tvrtke e-glas, pomogla u njihovom životu. Osim toga, prikazao nam je i kako timskim radom sa svojim studentima i suradnicima svašta se može učiniti i koja su sve pomagala razvijena na taj način. I sa pravom ih možemo nazvati čudom tehnologije jer im olakšava svakodnevni život. Njegov rad svima nama je itekako inspirativan. Izuzetno smo zahvalni na to što nam je održao ovo edukativno predavanje i mislim da nam je svima bio zapravo poticaj za dodatno istraživanje o pomoći osobama s posebnim potrebama. Hvala Antonio. Evo, kako smo čuli, bio je to vrlo edukativan i zanimljiv webinar. Ja bih sada pitala Davora, tijekom provedbe projekta dobili ste nagradu zlatnu medalju na izložbi Inova 2021. Evo, dobro večer svima i hvala što ste ovo na ovakav način predstavili. Pa prije bih se osvrnuo na ovaj prethodni dio. Sanja, Sanda, Antonio i Luka izvrsno su predstavili cjelokupni projekt. A evo jedan kotačić koji je pridonio uspješnosti ovoga projekta je i naš projekt sa ovim malim voznim parkom inteligentnih robotskih autića koje smo u biti izradili za jedan drugi natječaj, jedan drugo natjecanje koje se zove Inova Mladi, ali smo ga i za ovaj e-training projekt usavršili s time što smo dodali i glasovno, znači upravljanje jednim od vozila. Kako ste spomenuli Inovu Mladi, upravo na Inovi Mladi smo osvojili ovu zlatnu medalju i radi se o jednom malom voznom parku sa tri vozila koji se bežično upravljaju. A zašto smo se odlučili za to je nekako iz razloga što je zato što je ova godina 2021. proglašena i godinom bežičnog povezivanja digitalne tehnologije, kako smo svi u ovoj pandemiji stalno bili i bežično i na sve moguće načine dostupni, pa nam je na pamet evo pala i ideja kako bi izradili ove autiće.
Autići su napravljeni na način da jedan od autića, ovaj zeleni koji vidite ovdje, evo mogu ga pokazati i uživo, ne znam da se vidi. On je izrađen na način gdje se bežično povezuje sa znači, radijskom frekvencijom putem ovog džojstika koje smo sami napravili. To su biti radile Lara i Emma. I on ima ove gumbiće, izgleda kao džojstik za PlayStation i lako se s njime upravlja, vrlo se lako pokreće i u biti ima najveći domet, ima domet do 1000 metara. A dok ova druga dva autića su, se povezuju Bluetoothom s nešto malo manjim dometom, plavi se znači, upravlja samo sa mobilnom aplikacijom i putem Bluetootha, a ljubičasti se povezuje dakle, glasovno i u biti tu smo na neki način prepoznali u ovom projektu e-twinning assistant tehnologije kako su ovi autići izuzetno prilagodljivi djeci sa poteškoćama u razvoju. Upravo iz toga što je lako i upravljanje i njima dostupno. Glasovno upravljanje je posebno po tome što mi smo to isprogramirali u Meetup Inventoru na način gdje smo izbacili cijele riječi, znači ne moraju se izgovarati cijele riječi, nego samo po jedno slovo i ako neko ne može izgovarati neke riječi, recimo ima dosta djece koje ne mogu govoriti i mogu izgovoriti samo jedno slovo, dovoljno je da pokrene ovo vozilo. Oni su dosta ovako šaroliki, lijepe su boje i vrlo su prihvatljive i interesantne za djecu sa poteškoćama u razvoju. A što se tiče izložbe Inova Mladi, inače već se godinama održava, mi godinama sudjelujemo na Inovi Mladi. Zlatna medalja koju smo osvojili je evo, rezultat ovog vrlo, rekao bih, i složenog procesa izrade. A Inova Mladi je izložba inovacija učenika osnovnih i srednjih škola, studenata sa međunarodnim djelovanjem i cilj manifestacije je u biti okupiti učenike i njihove mentore kako bi prezentirali ono što rade sa svojim učenicima u svojim školama, kako bi dobili na samopouzdanju, na javnom predstavljanju i naravno kako bi otkrili vlastite potencijale. I ovaj naš, kako sam rekao i na početku, kotačić ovog projekta iznimno se dobro uklopio u cjelokupni projekt asistivne tehnologije i naravno sudjelovali smo i na drugim manifestacijama, ali o tome će nešto kasnije reći naše učenice. Namjeravamo i dalje nekako to i proširivati, usavršavati i evo, kako se kaže, samo je nebo granica. Evo, toliko. Evo, mogu vam još pokazati ovaj, evo, ovaj ljubičasti. Apsolutno se slažem, dobre, da vam je samo nebo granice, stvarno. Super, bravo. Mislim, jako je lijepo kako ste zapravo povezali dvije stvari koje su zapravo sasvim različite, ali ste ih povezali kroz jednu zajedničku priču i napravili izvrsne stvari. I voljela bih vidjeti uživo i probati malo upravljati, a vjerujem da bi svi sudionici to željeli. Nije to jedina nagrada. Sanda, vi ste dobili nagradu Komet, ako se ne varam, i vi ste bili prisutni prilikom same podjele. A možete li mi reći kako je to bilo stvarno prekrasno? Informacija o tome da je naš projekt dobio nagradu primili smo u Šibeniku. U Šibeniku smo bili na Carnetovoj konferenciji na kojoj smo isto tako predstavljali naš projekt. Nismo mogli vjerovati, gotovo cijeli tim je bio u Šibeniku i bili smo jako radosni i ponosni. Eto, prvo kada smo dobili pohvalu od samog e-twinning portala koji je naš projekt istaknuo kao primjer dobre prakse i uključio nas na stranicu uključivanje i jednake mogućnosti. Mislili smo da je to
vrhunac. Jel? Nakon toga smo dobili nacionalne oznake kvalitete, naši učenici i mi kao nastavnici. I tako smo se malo ohrabrili i prijavili smo projekt za samu nagradu. I eto, uspjeli smo. Kao što sam rekla, dosta je nevjerojatno, jer ako se usvrnem godinu dana unatrag, o e-twinningu i Sanja i ja nismo znali gotovo ništa. Evo, početkom 12. mjeseca, ne znam da li se sjećate, i gospođa Ana i Daniela bile su mentorice na jednoj online edukaciji u koju smo se uključile i nakon te edukacije, koja je bila krasna i informativna, naučili smo osnove rada sa TwinSpace-om. Sanja i ja smo isplanirale da ćemo pokušati same pokrenuti svoj projekt. I gotovo je nevjerojatno da tako potpuni početnici, naravno uz veliku pomoć naših učenika, jer bez učenika ne bi bilo ništa, uspjeli smo doći do nagrade. Stvarno ono, za ne povjerovati. Eto, možete možda pokazati jedan... Tako je. Moramo se zahvaliti. Edukacija je bila izvrsna i stvarno inspirativna i to nas je potaklo da pokušamo i same. I svakome bi savjetovala, ako će opet krenuti novi ciklus tih edukacija, da se uključe i da nauče osnove. Ovo će biti jedan mali filmić koji je promovirao naš projekt i govorio o nagradi Komet. Ja sam Sanda Šutalo, nastavnica sam računalstva u Tehničkoj školi Karlovac, a ovdje predstavljam projekt Pristupačnost digitalne tehnologije osobama s posebnim potrebama. Za ovaj smo projekt dobili nagradu Komet u kategoriji strukovnih i umjetničkih škola. Zbog nagrade smo veseli i zahvalni. Što reći, naš smo projekt pokrenuli da bismo upoznali specifičnosti života osoba s posebnim potrebama te da bismo analizirali kako asistivne tehnologije djeluju na njihov život. Udružili smo učenike gimnazije Vukovar i Tehničke škole Karlovac koji su učili o zadanoj temi i zajednički stvarali digitalne materijale. Pritom su razvijali svoje komunikacijske vještine, učili su raditi u paru, postali su empatičniji. Spoznaja koju smo svi ponijeli iz našeg projekta je nužnost oblikovanja pozitivnih stavova prema osobama s posebnim potrebama, naravno uz inkluzivno ponašanje i djelovanje. Za uspjeh projekta najzaslužniji su naši učenici. Oni su u sve svoje školske obaveze pronašli vremena rješavati aktivnosti koje su pred njih bile zadane. Hvala im na tome, hvala i kolegama koji su sudjelovali u projektu, Davoru, Maji i Sandri. Posebno se zahvaljujem dragoj suradnici i prijateljici Sanji Pavlović-Šijanović. Zajedno smo ravnopravno oblikovale sve aktivnosti i potrudile se da projekt ispadne onako kako smo zamislile. Hvala je Twinningu koji nam je omogućio ovako lijepo zajedničko iskustvo. Ovo je bilo stvarno onako u minutu i pol, rekli ste zapravo srž i bit svega i cijelog projekta. Naravno, sve radimo radi naših učenika i vidimo da ste imali izuzetno motivirane i aktivne učenike. Kako ste to uspjeli postići i koji su zapravo utisci svih učenika, ne samo našeg Antonija, Luke, Lare, i naše... Kako ću reći? Motivirati je trebalo. Malo nekad lijepom riječju, malo nekad i grubljom. Znate kako to je. I mi odrasli nemamo uvijek jednaku motivaciju, nemamo svi jednaki fokus. Pa tako i učenici. Često su imali nekih svojih obaveza vezano za nastavu, pa bila je korona, pa su puno izostajali iz nastave. Ali evo, na kraju vidjeli su da im je lakše potaknuti se i raditi nego imati sa menom ovako dosadnom posla. Lakše je bilo odraditi nego slušati pridike. A dobro. Eto, sami sudionici projekta vjerujem da su svi bili zadovoljni. Neko je bio malo više zadovoljan, neko malo manje zadovoljan, ali kad govorimo o nastavnicima i njihovim dojmovima, bili su svi uglavnom pozitivni. Napravili smo jednu anketu da bismo to saznali. Ovdje smo izdvojili tri promišljanja o samom projektu od nastavnika koji su sudjelovali i svakako bih istaknula
da je svima bilo bitno realizirati cilj projekta. Znači, naučiti nešto o asistivnim tehnologijama, naučiti o mogućnostima primjena asistivnih tehnologija ako u razredu i općenito u životu. To je jedna stvar koja je bila jako, jako važna za sve nas. Drugo, što možda nismo unaprijed znali da će se dogoditi, ali smo doživjeli, je rad u paru. U timu. Rad u timovima je bio za nas jedno novo iskustvo. Susreli smo se sa ljudima koji imaju raznolika znanja i vještine, koji vas mogu svojom idejom potaknuti kad vi više nemate ideje. Isto tako, kad izgubite motivaciju, imate ljude koji će vas potaknuti, pa malo povući, vas pustiti da se odmore. Puno je lakše i ljepše nego kad radimo sami. Naravno, ljudi su isticali da su naučili raditi sa novim alatima, da su naučili koristiti TwinSpace-ovo sučelje. I svakako ono što bih istaknula je, mislim da smo svi postali empatičniji. Eto, to bi bilo sa strane nastavnika i sa strane dojmova koje su nastavnici imali o našem projektu. A kakve su dojmove imali naši učenici, to ćemo vidjeti u jednom krasnom filmiću koje su sami snimili. Znači, nikakvog nije bilo utjecaja nastavnika, niko im nije sugerirao što će pitati, na koje će načine odgovarati i vidjet ćete. Evo, pogledajte. Ne ide od početka. I mi smo kroz e-twinning postali dio najvećeg programa Europske unije za obrazovanje. Imamo malih problema sa videom, mi ćemo ga probati barem objaviti u sam snimku webinara, ako ne bude išlo na kraju, probat ćemo ga na kraju. I mi smo kroz e-twinning postali dio najvećeg programa Europske unije za obrazovanje, Erasmus. Povezali smo se sa vukovarskim gimnazijalcima i pokrenuli projekt Pristupačnost digitalne tehnologije osobama s posebnim potrebama. Zajedno smo upoznali specifičnosti života osoba s posebnim potrebama i analizirali utjecaj pomoćnih tehnologija i prilagođenih digitalnih sadržaja na njihov život. Pripremili smo razne digitalne sadržaje za učenje, poboljšali svoje IKT i komunikacijske vještine, učili kako biti tolerantni, kako raditi timski, razvijali smo empatiju. Koja smo iskustva stekli i kako sada, kada je projekt gotov? Naša razmišljanja o projektu pogledajte u nastavku. Jesi li promijenio pogled na djecu s posebnim potrebama? Pa jesam, zato što sam sad tek svjesen sa koliko se problema susreće. Koja ti je bila najzanimljivija aktivnost? Najzanimljivija aktivnost mi je bila šesta aktivnost kada sam morao predstavljati svoju grupu i pričati o ljudima s poteškoćama vi. Jeste li se svi slagali u grupi? Uglavnom smo svi slagali u grupi, bilo je manje propusta, ali to je sastavni dio rada. Koji su bili najveći problemi u radu u grupi? Najveći problemi su bili podjela rada i organizacija vremena. Koja je najveća prednost rada u grupi? Pa prednost je raspodjela posla u grupi i različitost mišljenja i ideja svakog člana grupe. Jeste li imali dovoljno vremena za rješavanje aktivnosti? Većinom smo uspjeli sve odraditi do zadanog roka i nije nam falilo vremena. Kako vam se dojmila organizacija projekta? Organizacija se pokazala odličnom jer smo u sve školske obaveze uspjeli odraditi i sve zadane aktivnosti. Po uzoru na ovaj projekt, da li bi u budućnosti sudjelovao u još nekom projektu? Pa sudjelovao bi zato jer mi se svidjela organizacija rada i nije bilo nekakvog presinga da moramo sve stići na vrijeme. Koja je bila tvoja reakcija kada si saznao da ćeš sudjelovati u projektu? U početku mi se nije svidjelo što u školu moram raditi još nešto, a kad smo počeli raditi projekt i kad sam vidio o čemu se radi, postalo mi je zanimljivo. Što si naučio radići na projektu? Pa kroz projekt naučio sam s kakvim se problemima susreću osobe s poteškoćama u razvoju, te na koji način se njihov život olakšava. Koja ti je bila najteža aktivnost?
Pa nijedna aktivnost baš nije bila prezahtjevna, ali najviše vremena smo potrošili na izradu prezentacije za šestu aktivnost. Jesi li zadovoljan sa učenicima koje si dobio za svoju grupu? Jesam, zato što su odgovornost preuzeli na sebi i odradili velik dio posla. Jel bi ponovio iskustvo? Pa ja bih ponovio iskustvo jer kroz ovakav projekt možemo puno naučiti te upoznati nove ljude. Je li ti se svidjela ideja suradnje sa drugom školom? Ideja mi se svidjela, ali mi je žao što se zbog korone nismo mogli uživo naći i upoznati. Smatraš li da je uloženi trud u grupi bio dovoljan? Smatram da je moja grupa napravila dobar posao, a nisu ni druge grupe zaustavile. Hoćeš li ostati u kontaktu s učenicima iz Vukovara? Ja se nadam da ću ostati u kontaktu s učenicima iz Vukovara jer mi se svidjela suradnje s nama. Kako ti se svidjelo predavanje doktora Vrantića, profesora na Tehničkom fakultetu u Rijeci? Pa predavanje mi je bilo jako zanimljivo, divim se njegovim postignućima, a posebno mi se dojmilo upravljanje umom. Za naš projekt smo trebali izraditi logo. Tvoj logo je pobjedio. Kako si ga radio i koliko ti je vremena oduzelo? Napravio sam ga u GIMP-u i PowerPointu. Trebalo mi je jedan dan da ga napravim i drago mi je što je pobjedio, što ste glasili za njega. Naš je projekt završio, a nadamo se da vaš tek počinje. Bravo. Stvarno, učenicima svaka čast. Ono što smo vidjeli, učenici su osvijestili zapravo taj život učenika s teškoćama i što je najvažnije što ste sami rekli, razvili su tu jednu empatiju koju trebaju razvijati. A ja bih sada pozvala učenice Laru i Emu, evo do sad ih još nismo vidjeli, pa bih voljela vidjeti i njih. Da nam se pokažu. Pozdrav Lara i Ema. Pa evo možda za kraj da nam vi kažete je li kraj provedbe projekta ili ste ipak otišli korak dalje. I svako nam... početak svi smo u nastavi već izrađivali prezentacije u kojima smo se pobliže upoznali s nekim područjima asistivne tehnologije koje smo također prezentirali, te su one objavljene na Lino ploči koje su dostupne našim učenicima, a tako u jednoj cijeloj školi. Evo, ja ću se prvo ispričati što nemam upaljenu kameru. Tijekom dakle, sastanka sam doživjela neke tehničke poteškoće. No, reći ću da je ovaj dio projekta gotov, no da imamo uvijek ideje šta bismo mogli dalje i kako napredovati i da eto, sa veseljem očekujemo šta ćemo dalje moći napraviti i nadamo se i nekakvoj možda budućoj suradnji. A poznavajući vaše profesorice, a evo sad i vas učenike, ja ne sumnjam da će se suradnja nastaviti već u nekom uspješnom novom projektu, možda već sljedećeg polugodišta, jel? A vjerujem da će vaše profesorice vam omogućiti da se barem jedanput negdje vidite i zajednički podružite, jer ste ipak poprilično blizu i bio bi grijeh da se to i ne ostvari. I to će vam dati još neku novu dimenziju svim ovim etvinizima i svim ovim projektima, jer je to nešto najljepše. A to je ona kolegijalnost, suradnja, prijateljstvo koje se razvija iz svih ovih projekata. Ja ću vam se još jedanput svima od srca zahvaliti što ste danas tu s nama i što ste podijelili taj svoj sav trud i rad zajedno s nama, što ste nam pokazali ovaj hvale vrijedan projekt. Pitanja u četu nije bilo, ali je bilo jako puno pohvala, jako puno lijepih riječi.
I svi vam stvarno zahvaljuju što ste podijelili ovakvu izvrstan projekt zajedno s nama i što ste nam dali nekakav pregled što se to sve može zajedno s učenicima napraviti, da se približili svi problemi naših kolega koji imaju različite vidove teškoća, tako da svi možemo osvijestiti zapravo koliko oni se dodatno moraju potruditi za nešto što je nama sasvim normalno i što mi prihvaćamo nekako kao realnost koja je nama sasvim pristupačna. Evo, još jedan put zahvaljujem svima. Zamolila bih samo naše sudionike da ispune evaluaciju. Poveznice u našem chatu. I pitanja za kraj, evo, nije ih bilo. Ja ću vas zamoliti samo da nam se obavezno javite kad drugi projekt bude gotov, jer vjerujem da ćemo opet osigurati sigurno jedan termin za vas. I puno vam hvala što ste doveli nama drage učenike. Najljepše hvala. Hvala vam puno što ste nas pozvali. Hvala lijep svima što su strpili sat vremena i slušali nas. Nadamo se da su i nešto korisno i lijepo naučili. I hvala najviše našim učenicima što su bili strpljivi, radili, a evo osobito ovima koje smo izdvojili i koji su izlagali ovdje uz nas. Da vam bude zanimljivije. Laku noć. Evo i mi smo ovdje. Lara, možeš pitati malo Lara, tako, možda možete nešto reći za kraj. Evo, Lara je čer od naše drage Tanje i od Alara. Evo, samo ćemo vratiti slajd gore, pa je Lara htjela još reći par stvari o njihovim. To, može. A upravo ove naše projekte predstavljali smo na znanstvenom pikniku, Maker Fair Zagrebu, Inova Budi Uzor, Maker Fair Shenzhen. Evo, ne znam, evo ja ću se još samo uključiti. Lara je ovo isto tako lijepo rekla kako smo sudjelovali s ovim našim projektom iz e-twinninga na brojnim izložbama, natjecanjima i festivalima. A sad evo zadnje na kojem smo sudjelovali je Budi uzor. On je isto tako također povezan sa Inovom u organizaciji Saveza inovatora Hrvatske i Saveza inovatora Zagreba i na njemu smo osvojili srebrnu medalju, ali je razlika u tome što je ovaj izrazito i isključivo međunarodnog karaktera sa preko 20 zemalja iz cijeloga svijeta i sa preko 400 izloženih projekata. Evo, za ovaj naš projekt mi smo osvojili srebrnu medalju na Inovi mladi zlato i na ovome srebro. Bravo, prekrasno, čestitam srca. Da, zaista, evo, prekrasan projekt, puno nagrada, nadam se da smo vas sve inspirirali. Na početku smo vidjeli zapravo anketu kako jako malo sudionika je provelo zapravo projekt s ovakvom tematikom i nadam se da smo vas sada inspirirali i kako ćete i vi kroz svoju nastavu provoditi projekte upravo ovakve tematike. Hvala vam još jednom svima. Hvala vam na domaćinstvu, na moderatorstvu, hvala našim učenicima, Sandi i svim slušateljima. Nadam se da smo uspjeli predstaviti zapravo i dati najbolju sliku onoga što smo radili i da smo na neki način evo potaknuli da imamo što više ovakvih aktivnosti i da zaista evo nastavimo zajedno za dobrobit svih nas i da gradimo jedno inkluzivno društvo. Hvala Sanja, evo ja vjerujem da će nas ova prezentacija i pregled aktivnosti potaknuti na neke nove projekte na istu temu, s obzirom da je hvala, ovo lijepi pozdrav svima, tema našeg budućeg Erasmusa sljedećeg.